predivno je biti ovdje u Krakovu, malo je hladno, ali se čovjek dobro odjene, tako da onda nije neki problem. Iza mene se nalazi predivna gotička crkva Uznesenja naše Marije iz 14. stoljeća, baš je onako stvarno impozantno, 80 metara dugački toranj. A ja sam ovdje na glavnome trgu, svašta nešto imate za vidjeti u Krakovu. Renesansna cehovska građevina, ima brojne trgovine i nacionalnu umjetničku galeriju na katu. A cijelim trgom dominira toranj bivše gradske vijećnice. Stvarno je predivna. Krakov, drugi grad Poljske po veličini, negdje 770 tisuća stanovnika. Puno toga predivnoga za vidjeti, za doživjeti, i stvarno bih ono toplo preporučio svakome da dođe u Krakov. Prijateljski grad, siguran, dobar, imate puno toga ono za posjetiti, dobrih mjesta gdje se može klopati za neskupu lovu, da ne kažem da je jeftiniji nego kod nas u Hrvatskoj, bar nego kod nas u Rijeci. I baš onako fora. Možete vidjeti na primjer i posebice mene se dojmila Vavelska katedrala i dvorac Vavel. Evo nas ispred Krakovske katedrale. Predivna katedrala i naš sveti Ivan Pavao II. Predobar lik, predobar svetac. Puno je pomogao Hrvatskoj. Jedan je od zaslužnijih za neovisnost naše domovine. Predivno vrijeme nam je dao Gospodin i stvarno je predivna je Krakovska katedrala. Moji maturanti se malo igraju, ali to je sve ok. Ovo je dobra vrsta igrica, šta sve momci znaju, ovo je majka. Je. Tako da, evo ga, fotka se. Evo ga. Onako, ozud. A ja ću. Ne znam da li sam hvatio. Ok, zaposleno je. Bili smo i u rudniku soli. Krećemo, možete pogledati lijepo dolje. Dolje ćemo ići. Evo, spuštamo se 113 metara ispod zemlje. Ali nema straha, idemo. Aha. Ovo je sol. Sol i ja uvijek nekako to volim malo gore, baš gdje svi ne pipaju. Evo ga. I sol. Baš je slana, što je dosta i logično za sol, da je slana. Kako je dobro, a? Ja to bilo ovdje. A možete isto tako vidjeti... Bili smo u samostanu Clarisa. Predivanje. Stari, 14. stoljeće. Ovdje je isto tako predivna crkva Svetog Petra i Pavla. To morate isto sve vidjeti. Krakov je posebice je lijep tijekom noći. Bili na svetoj misi u svetištu Božanskog milosrđa, predivno je tamo. Sveta Faustina, predivno. Kod Svete Faustine, s njega je krcato, kao što vidite. Predivna bazilika.
Sveta Faustina, umrla u 33. godini, zanimljivo kao naš gospodin. Prva svetica 3. tisućljeća, proglasio je Sveti Ivan Pavo II. Blaženom, a onda potom i svetom. I u mističnim iskustvima razgovora s našim gospodinom, Bog je objavio kako da se štuje njegovo milosrđe. Tako da, stvarno, predivna svetica. Idemo prema relikvijama. Svete Faustine. Da, može, može. Stvarno je predivno. Evo ga, onda ćemo ako Bog da i na svetu misu. Isuse, ufam se u te. Evo ga, moji učenici. Idemo. Posjetili smo židovsku četvrt, s njim malo sinagogu. Mislili smo ući u ovu, ali u sinagogu Izaka nam nije dopušteno ući, jer su rekli samo za molitelje. Pa, okej, okay. Nema veze, nalazimo se u židovskoj četvrti i sad tu malo šetamo, uživamo i gledamo šta sve ima. Lijepe su trgovine, restorani. Židovski četvrti. Možete doći tu vidjeti malo stvari, šta priča. I stvarno ono obilje smijeha sam doživio sa svojim gimnazijalcima, sa svojim mladim prijateljima Sluške gimnazije. Svakako kad ste u Krakovu treba posjetiti i tvornicu Oskara Schindlera, Njemca koji je spasio, mislim, oko 1200 židova od nacista. A svakako kad ste u Krakovu, bilo bi dobro da odete do Auschwitza, do mjesta groze i užasne tame, do mjesta koje tako zorno pokazuje koliko čovjek može nisko pasti i kolika je užasna životinska svirepa naša moć da drugima naudimo. Evo nas do
opet groze pustoši, Auschwitz-Birkenau, logor za istrebljivanje. Za mene su moji učenici. Evo ih. I idemo i na ovo mjesto da vide, da osjete, da nauče, da mogu prenositi i da se nikad ne ponovi. Ovdje je željeznica smrti dovozila vagonima židove i uvodila ih u to grotlo istrebljenja. Evo ga, tu se to sve odvijalo. Zatvor u zatvoru, blok 11. Pratite, hvala vam što ste se subscribe-ali na moj YouTube kanal, što ste tu uz mene. I ono, neka vas Bog sve blagoslovi. Pozdravi iz hladnog, ali predivnog Krakova.